Jesi li znao da postoji način da treniraš gimnastiku, da vježbaš i da radiš i tako da nisi u dvorani i da ju uopće ne radiš fizički? Postoji taj način i u ovom videu ću ti otkriti o čemu se radi i kako se to radi. I to je jednostavno, da kažem, tajno oružje, jer to je vrlo moćno oružje i vrlo jedan moćan način na koji se može dosta napredovati i koji je vrlo koristan na kraju krajeva za tvoje samopouzdanje, ali i za to da ti jednostavno kad dođeš u taj trenutak da radiš element, on će ti pomoći da ga možeš bolje savladati i da ga možeš bolje napraviti. Dakle, rađeno je jedno istraživanje u kojem su istraživali košarkaše koji su radili slobodna bacanja. Imali su jednu grupu koja je trenirala svaki dan slobodna bacanja, dakle pola sata, sat, da treniraju i ubacuju u koš. A druga grupa je pola sata sjedila i u glavi zamišljala kako baca loptu u koš. I na kraju pola sata je jednostavno radila i ubacivala zapravo u koš. I ono što se pokazalo je da ovi koji su pola sata zamišljali i pola sata trenirali su imali bolje rezultate od ovih koji su sat vremena trenirali i ubacivali loptu u koš. Dakle, to pokazuje moć vizualizacije i treninga u glavi. To možemo nazvati i nekakav mentalni trening, odnosno vježbanje u glavi, zamišljanje kako radiš svoju vježbu, kako radiš neki element. I ono što je jako dobra stvar je da se ovo može raditi bilo gdje i bilo kad. Doslovno dok ležiš, dok odmaraš, dok se voziš, naravno ne ako ti voziš, ali dok se negdje voziš, možeš jednostavno se prepustiti svojim mislima i zamišljati kako radiš svoju vježbu, kako radiš svoj neki najdraži element, neki najteži element, neki element koji tek želiš naučiti, koji još nisi savladao, da ga u glavi provrtiš i da se zamisliš kako ga radiš. I to će ti puno pomoći i to je i meni puno pomoglo i ja ovo zapravo redovito radim. Jednostavno svaki trenutak koji imaš dođe ti jednostavno ta slobodna misao i onda zamisliš kako radiš svoju vježbu, kako si napravio najbolje što si mogao i to će ti puno pomoći jer kad dođeš u situaciju da se popneš na spravu, istina da je puno drugčije kad se popneš na spravu jer je zapravo to ideš raditi, ali ako si prije toga zamišljao i trenirao u glavi, onda će ti to puno pomoći da kad si na spravi nekako imat ćeš osjećaj kao da si to već napravio i nekako neće ti biti toliko nepoznato. I zato je to vrlo, vrlo korisno da jednostavno zamišljaš kako vježbaš, ali ono što je važno da zamisliš da si napravio najbolje moguće. Jer tako ćeš i pripremiti svoje tijelo da napraviš zapravo najbolje što možeš. I to će te dovesti do toga da puno brže i puno bolje napreduješ. Evo, hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.